Hrist na žalu broj 12. Ne, prije. Najprije. Primi našu molitvu, koji sjedi s desne na osu,
смиренно на все, як ти смиренний стерень, ти смиренний Господь, ти смиренний священник Ісуса Христа, со святым Духом у славы Бога Отца. Аминь. Помолимся. Всемогучий вечный Боже, доведи нас в дружство небесника, нех стало Твоих вели, макар скромно, приспио нам, кому как предводи храбрый пасти, по Господину нашему Иисусу Христу, Сину Твоме, кој с Тобом живи и кралји из Духа Светога Бог после веке векова. Пиват ћемо салам, Господи је пастир Бог, тако да ћемо после првог читања слуга. Čitanje djela apostolskih. Gone dane, reče Petra pun Duha Svetog. Glavari narodni i starješine, zar mi danas odgovaramo zbog dobra djela učinjena bolesnom čovjeku? Po kome je ovaj spašen? Znate svi vi i sad narod Izraelov po imenom Isusa Hrista Nazarečanina, koga ste vi razapeli, a koga Bog uskrisi od mrtvih. U njemu ovaj stoji pred vama zdrav. To je onaj kamen koji vi, graditelji, odbaciste, ali koji postade kamen zapada. I nema ni u kome drugom spasenja. Nema u istinu pod nebom drugog imena dana ljudima po kojem nam se spasiti. Riječ je Gospodnja. Господин је пастир мој, спасе ме Боже, јер он је са мном. Господин је пастир мој, ни у чем ја не оскудневам. На полјанама зелених, он ми даје одмора. Господин је poznajem Oca i život svoj.
svoj polažen za ovce, imam i drugih ovaca koje nisu iz ovog ovčinjaka i njih treba da dovedem i glas će moj čuti i pašće jedno stado i postati jedan pastir kao što me i ljubi Otac kao što polažem život svoj da ga opet uzmem. Nitko ga ne može uzeti nego ga ja sam od sebe polažem. Vlast imam položiti ga, vlast imam opet uzeti ga. Ta zapovjed je primih od Oca svoga, riječ je Gospodnja. Hvala, braćo i sestre, naš dični Petar, pun Duha Svetoga, vidite kako su to djela apostolska, naša ruka, evanđelist je napisao, djela apostolska govori, kad su tučili starješine glavare svećenički zbog učinjenoga dobroga djela ovome bolesniku, znajte svi vi, narod Izrael, o imenu Isusa Krista Nazarečanina koga ste vi razapeli, a koga Bog uskrisio mrtvi, po njemu ovaj stoji pred vama zdrav. Tako Petar u djelima apostolskim, a Ivan u svojoj poslanici, on opet, gledajte, braćo i sestre, koliko nam je ljubav darovao Otac. Djeca se Božja zovemo i jesmo, a svijet nas ne poznaje, ne poznaje njega. Tako to Ivan svečano obznanjuje da njega, apostole, crkvu, ne pozna svijet. I dan danas se to nije nešto promijenilo na bolje kad imamo u ono vrijeme u prvom stoljeću, a sad je 21. stoljeće, bilo je kudi kamo manje ljudi, a sad nas ima koliko, 5-6 milijarda, ne znam nije koliko, ali ima nas, znači viška, i zato su nam izmislili ovu vrećinu da to nestane ovaj rod i sad pitanje je dana, cijepiti se ili ne cijepiti. Naši učitelji, ministar je tužio se da 30% profesora nastavnika ne želi se cijepiti, a još više otužio do službujuće osobe, kaže oni najviše donose zarazu, pa onda djeca moraju ići u izolaciju. Eto, to je to što se tiče ovih naših bolećina, a onda imamo i evanđelje opet po Ivanu, gdje on govori, on je dobri pastir. Kako je to dobri pastir? Jutro slušam na radiju, ovaj neki pozbuđen. Čuli ste što je bilo na radiju 7 sati. Poslije te vijesti nisu objavljivali, a znate zašto, ko to zna. Naši gore stočari oko Gračaca, vuka se ne smije kupiti. Država Hrvatska dobiva od Europljana neka izvjesna sredstva, ali to kad vuk pojede ovce i blago drugo, onda ne daju novac građanima države Hrvatske, nego to ko zna nije kako to završi, onda su oni usvetili Vuku, ubili ga i razapeli ga, obisili i napisali svoju poruku, tako to ste čuli, čut ćete još i tako dalje, dakle danas Vuk nesmetano napada, Isus govori u evanđelju po Ivanu, Vuk napada, pasti, dobri, on ima štap je skoro 2 metra veći od čovjeka, tako da kad dođe kakva beštija napasti, on istruče tu beštiju, vuka i onda obrani svoje stado. I još Isus govori, imam i drugih ovaca. Dakle, vuk preskače preko ograde, grabi plijen, a mora vuk jer ga Bog stvorio
oni u biti, kao i ove druge životinje, hijene, čistač u prirodi, tako pojedu, to je to. Međutim, eto, ljudi su to riješili, nema vuka. A da mi to skratimo, priču, kad sam bio dječak, čuvao sam ovce, 30 ovaca. Kad sam bio i gimnazijalac, student u sjemeničku teologiji, opet me zapala ta dužnost, nikad nisam čuvao krave. Krave se pripinjale i konji se pripinjali. Ali onda kad sam postao svećenik, ostao je najmlađi brat sam, onda je on riješio čuvanje ovaca, da ne čuva, on sigrao sam s drugim kolegama djecom, on bi pripao jedno ovce, sve su druge bilo ovce oko te ovce, nisu nikada bježali. Vidite kako on pametan bio, ja moram čuvati ovce, sjedite. To je što se tiče ovaca, onda u Međugorju, jednom je danas čovjek koja to priča, ima jutarnja propovjed objavljena, pa kako su ispred crkve u Međugorju, to je bilo negdje nekih 80-ih godina, išle su moje suradnice u župi, imao sam tri župe i sad htjela ona ići u Međugorje, odveo ih ja tamo. I sad gledao mi, stao cijeli promet, niko ne može proći jer jedan pasnik ide prvi, za njim ide 300 ovaca. Veliko stado, sad zamislite hrvatski pas ovčar, točkara okolo njih skuplja, oni su zauzeli cestu, idu, magarac nosi svu opremu što je potrebno za pastira, da može on negdje gdje, oni se spuštali, to negdje bilo jesen, da ne zimuju gore na planinama, sad se spustili do lijepu dolinu. Ja kažem ovim tetama koje su bile sa mnom, ona je svaka imala i sve te obitelji kod, gdje sam ja bio na župama, imali su po 5, 6, 2, 3, 4 ovce, jačiće i tako, ja kažem da ste vi složni, a kako vi niste složni, vi ste mogli pustiti ujutru ovce i one bi sve zajedno izašle i jedan iz vašega mjesta, toga koje je, bila su iz tri mjesta, moga lijepo čuvati ovce i sve bi bilo ovce najveće, vratili se u svoju košaru, štalu i tako dalje, bilo bi to. Ovo jednu tetu je, kako je bila vezana ovca, naišla auto, ona se poplašila kako je bila vezana na špagu, nisu imali lanca, nego neki korupčić špag, povukla, ona pala glavu skoro, ubila, poginula i tako da je to. Ja kad vidite da ste vi složeni, kako niste vi složeni, a tako ni ovaj naš dragi, naš hrvatski narod nije složen, da ne moram sad dalje što govoriti, prelazim na ozbiljnu temu. Papa Franjo je napisao poruku za svjetski dan duhovnih zvanja. Poruka je na 4 stranice, imate na biskupije, to ćemo isto objaviti na našoj stranici. Dakle, Papa poručuje za 58. svjetski dan molitve za zvanja. Ove godine Svetog Josipa isto on to proglasio, pa onda on poziva kako je Sveti Josip, zaštitnik sveopće crkve, započela je posebna godina posvećena tome svecu. Zatim imamo dalje, on nije činio zadivljujuće stvari, nije bio urešen nikakvim jedinstvenim karizmama, niti se činio posebnim u očima onih koji su ga susretali, nije bio slavan, niti se ičim isticao da bi prihvaćao pažnju drugih evanđelja, tako da si neke crte, pa da vidimo to. Bog gleda što je u srcu. U Svetom Josipu prepoznao je oca sposobnoga davati i rađati život u svakodnevnici. Zvanja imaju isti cilj, rađati i oblikovati živote svaki dan. Gospodin želi oblikovati srca očeva i majki, srca koja su otvorena, sposobna za velike inicijative, velikodušna suradnju, surađivanja i suosjećanja sa posvećenim životom. Sveti Josip nam sugerira tri ključne riječi da poziv svakoga pojedinca. Prva je sanja. Sanja, ono je Josip iz Starog Zavjeta, a evo i ovaj je sanju. Svatko u životu sanja o vlastitim ostvarenjima,
opravdan je i opravdano je gajiti velike nade, uzvišene očekivanja koja prolaze, kao što su uspjeh, novac ili zabava itd. Evanđelje govori o četiri sna našega Josipa. Bili su to Božji pozivi, ali ih nije bilo lako prihvatiti. Nakon svakoga sna Josip je morao mijenjati svoje planove i prihvatiti izazov i rizik, žrtvujući vlastite planove kako bi slijedio Božje tajanstvene planove. Pouzdao se do kraja u Boga. Možemo se međutim zapitati što je bilo u tome noćnom snu da se moglo u njega toliko povjerovati. Služenje, taj konkretni izraz sebedanja, dakle nije bio za svetoga Josipa tek uzvišeni ideja, nego je postalo pravilo svakoga svakodnevnog života. Ponudio se naći i urediti mjesta gdje će Isus se roditi. Sjećate se, niko nije prihvatio Isusa, a tamo šta, pastiri, vol, magare, dakle, prihvatio je mjesto. Herodov Gnjevni organizira pravovremeno putovanje u Egipat. Spremno se vratio u Jeruzaleme poslije, tražiti izgubljenoga dječačića, 12 godina, uzdržavaju obitelj svojim radom, te sad također u stranoj zemlji, ukratko prilagođava u različitim okolnostima, zahvaljujući svoje sposobnosti da ne klonio duhom. Stoga volim zamišljati, kaže sveti papa Franju, svetoga Josipa, kao čuvara Isusa i crkve, kao čuvara zvanja, njegova spremnost na služenje pokazuje nam da je bio skrbni čuvar. On ustane, uzme noću dijete i majku njegovu, te krenu u Egipat. Dakle, osim Božeg poziva po kojem se ostvaruje naš najveći, naše najveće slovi i našega odgovora koje se očituju u raspoloživosti služenja i brižnoj skrbi, postoji i treći vid koji se provlači kroz svakoga svetoga Josipa i kršćanski poziv, te oblikuje njegovu svakodnevnicu, a to je vjernost. Ovo ide još malo blizu kraja. Sveti Josip je najprije vjeran stojećima, nadahnjivao je sve vjernike i pokazivao je živjeti kako je to bio uz Isusa. Kako se jača ta vjera? U svijetu Božje vjernosti prve riječi koje je sveti Josip začuo u snu bile su poziv da se ne plaši, jer Bog je vjeran svojim obećanjima. Josipe, sine Davidov, ne boj se. Ne boj se, riječi su to koje Gospodin upućuje i tebi i drugima, braćo i sestre, i tebi i drugi, brata i sestro, kad i usred neizvjesnosti i oklijevanja u sebi osjetiš neugodivu želju da njemu daruješ svoj život. Ta je vjernost tajna radosti u Nazaretskom domu, kaže se u jednom liturgijskom himnu, vladala je čista radost. Bila je to svakodnevna i iskrena radost u jednostavnosti, radost koja iskuse oni koji drže da onoga najvažnijeg trenutka, to je vjerna bliskost Boga i čovjeka, bližnjega. Kako je bilo lijepo kada bi isto jedinstveno i blistavo redovničke
ustanove i naše župe, dvorane, mogle primiti, a sad eto ne možemo se skupljati na molitvu, nego ovako na ovom krasnom mirnom prostoru. Mnogi su nam rekli, pa vi imate prekrasno, gdje se može mirno misa govoriti, gdje se sabrano moli, zato vam braće i sestre, hvala što dolazite, što molimo. I evo, zaključujemo riječima Pape, dakle, živim, želim vam ovu radost, draga braćo i sestre, koji ste velikodušni učiniti Boga svojim životnim snom, da mu služite u braći i sestrama koji u vama, koji su vama povjereni u vjerničku vjerušću koja je sama po sebi već svjedočanstvo u vremenu obilježenom prolaznim odlaskom i emocijama koje vrijede ne ostavljajući u srcu nikakvu radost. Neka vas Sveti Josip čuva zvanja, prati očinskom srećom Papa Franjo. Ja sam to malo prošla brže nego što bi trebalo, ali vjerujem da ste razumili, još ćete moći poruku pročitati. A za našu župu moramo pohvaliti jednog malog gospodina koji je na studiju teologije, iako Bog da koja godina biti će svećenik Salezijanske zajednice, ali kako je iz naše župe, onda je to plod molitava vas, nas, braće i sestre, i to je vrlo važno podržati ga, da Bogu dadne snage i ustrajnosti da ostane vjeran. A u našoj Dubrovačkoj biskupiji zvanja imamo, kao i u našoj provinciji, na Kapaljku, jednostavno ljudi, mladi, posla nemaju, nemaju ovoga, ali biti svećenik, redovnik ili častna sestra, to nekako ne ide. Zašto ne ide? Jer nema oni koji snivaju sve kao što je to snivao Sveti Josip. Vjerujem jednoga Boga. Ohrabri me bići djevojke da se spremno da zovu tvom pozivu
u svećeničkoj redovničkoj zvoni, moj mutar. Isuse, pastir, dobri, sliša vas. Učini muževe i očeve hrabrim pastirima svojih obitelji, kako bi u njih unosili svjetlo tvoje vjere, te svojim primjerom požrtvovnosti i brigom za potrebe svjedočili tvoju brigu za nas, molimo te. Isuse, pastir, dobri, sliša vas. Smiluj se svim pokojnima, te ih privedi na svoje vječne pašnjake, molimo te. Isuse, pastir, dobri, sliša nas. Molimo također i za pokojne naše župnike, redovnike, časne sestre koji su bili ovdje na župi, da im Gospodin udijeli vječni mir i pokoj, molimo te. Gospodine, počuj nam molitve, te nas u ovim teškim trenucima obdari svetim i dobrim pastirima crkve i obitelji koji će hrabro svjedočiti tvoju riječ po Kristu Gospodinu našemu. Amen. 21. treća kitica Krista žena. Krist jednom stane naša, pravo priču. Tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista.
kad se dragovoljno predao na uponu za kruh, tebi zahvali razum i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš je uze kaleš, ponovno ti zahvali rade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi novog vječnog saveza koja se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Tvoj smrt, Gospodine, nadvišta. Tvoj uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Sljedeći dan prestome smrti uskrsnuća Tvoga Sina prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjeno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Smjeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio ljubavi zajedno sa papom našim Franjom, biskupom našim Matom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše pokorne braće i sestara koji uskrsnuše u nadu uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi i svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zamijenimo biti sudjelici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Josipom njenim zaručnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli Tvoje ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu tebi Bogu, Otcu svemogućem, jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vijeku. Spasonskim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni usuđujemo se moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođe kraljevstvo Tvoje, budi volja Thank you.
Hrvom Kristu. Svete predmete na svoje mjesto, da možemo opet kasnije kad to bude bilo,
uzeti za drugi puta. Gospod je s vama. Lijepo se djelali, hvala lijepo i molim. Blagoslovio vas mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Ima jedna duga cesta, lagano, ti si tu.